Danas želim reći nešto o tome što kad porod ne prođe onako kako smo zamislile. Ili se nakon poroda suočavamo sa sjećanjima, s neugodnim emocijama, sa stanjima koje si ne možemo sasvim objasniti. Čini nam se da tako ne bi trebalo biti ili da nas ljudi oko nas baš i ne razumiju u tome. Ja sam Jasmina i na ovom kanalu pronaći ćeš videe na ove teme oporavka nakon poroda i izazova odrastanja u majku. Pa idemo na današnju temu. Dolazak bebe uglavnom svi povezujemo s jako velikom radosti i to stvarno je jedan od najznačajnijih trenutaka u životu. Ima puno razloga za veselje, a možda najveći je taj da je na svijet upravo došlo novo biće, novo dijete i to upravo naše. I sad, postajanje roditeljem je čudesno i prekrasno, ali istovremeno je zbunjujuće i pomalo šokantno kad se prvi put susretnemo s tom odgovornosti koja dolazi uz brigu o novorođenčetu. I što je to zapravo značilo za nas i koliko su velike te promjene bile, to ćemo zapravo shvatiti tek mjesecima, da ne kažem godinama nakon poroda. I postpartum je vrijeme tih dosta pomiješanih osjećaja. To je skroz uobičajeno. Ali ono što stvarno može baciti veliku sjenu na to razdoblje je oporavak od poroda koji nije prošao onako kako smo mi zamislili, onako kako smo mi priželjkivale. I iako znamo svi da je porod nepredvidiv događaj, da se ne može u potpunosti planirati, svejedno ga dočekujemo s nekim očekivanjima. I naravno sa željom da i naša beba i mi budemo sigurni i da budemo zaštićeni. I ništa nas u potpunosti ne može pripremiti za ono što će doći. Porod je intenzivan događaj i ponekad za nas to može biti preplavljujuće. I porod je stvarno više od toga, od one uobičajene rečenice, bitno da ste vi živi i zdravi. I žene nakon poroda i same trebaju pažnju, trebaju njegu kako bi one mogle brinuti o svom djetetu. Dakle, ona treba brigu kako bi ona mogla brinuti o svom djetetu. I pogotovo onima koji se oporavljaju carskog reza, od epiziotomije, od neke druge porođajne ozljede, teže brinuti o bebi. Zato što ih u tome ometaju i bol i otežano kretanje. Ali čak i kad dođemo kući čitave, dakle žive i zdrave, može se dogoditi da se suočimo s nekom drugom vrstom nelagode i boli, a to su neugodni osjećaji i bolna sjećanja, pritom mislim na porod. Ako se u porodu dogodila neka situacija gdje smo se osjećale uplašeno, van kontrole, kao da je moja ili dobrobit bebe ugrožena, to može ostaviti posljedice na naše emocionalno stanje. I onda se pojavljuju, na primjer, tuga, ljutnja, krivnja koje ne može izbrisati zahvalnost za to što smo mi i dijete živi i relativno zdravi. Ti osjećaji postoje u isto vrijeme. Možemo biti zahvalne i možemo se osjećati tužno, ljuto. I mnoge žene si ne mogu objasniti što se točno događa s njima. Ili misle da tako ne bi trebalo biti i onda o tome ne govore. A i kad se otvore, se često suoče s komentarima u okolini koji ne potvrđuju njihovo iskustvo i osjećaje. Znači, sve dobro prošlo nije utjeha za mamu koja se osjeća loše. I zbog tog manjka razumijevanja i emocionalne podrške, ona se često osjeća još više zbunjeno i još više izolirano. Dakle, važno je kako se žena osjećala u porodu. Isto tako je jako važno napraviti razliku između onoga što se dogodilo naspram toga kako smo mi to doživjele. Koliko smo mi potresene nakon poroda zapravo ne ovisi o tome, ovom prvom, da li se dogodila neka komplikacija, nego kakve je to osjećaje u nama izazvalo. Znači imamo što se dogodilo, kako smo mi to doživjele. Ista situacija. Evo, na primjer, pupkovina omotana oko bebinog vrata.
Za jednu ženu to može biti traumatično iskustvo jer je doživjela paniku, nije znala što se događa, dok za drugu može biti samo još jedan trenutak u porodu koji nije doživjela kao neku prijetnju. Tu ovisi na koji način se to komuniciralo s njom. I sad, suprotno onom što ljudi inače misle, negativan doživljaj poroda ne uzrokuju samo neki strašni, tragični događaj i izvanredne situacije. I trudnice i nove mame su u razdoblju kad se osjećaju izuzetno ranjivo. I zbog toga ih neko grubo ophođenje, neki neprikladan komentar, čak izostanak razumijevanja samo, može ih to boljeti jednako ili čak više od one fizičke ozljede koje su doživjele. I kako će žena doživjeti svoj porod, znači je li to za nju bilo pozitivno, negativno, sve pomalo, ovisi o njezinom osjećaju kontrole, o podršci medicinskog osoblja, pratnje i naravno njezinim prethodnim iskustvima, a ne o tome što se činjenično dogodilo. I nemoguće je procijeniti, gledajući izvana, kako se žena osjeća nakon poroda, da pročitamo otpusno pismo, na primjer. Možemo to saznati samo ako je pitamo. I mislim da većina ljudi nije upoznata s tim koliko porodi postpartum mogu imati sveobuhvatan utjecaj na zdravlje žene, na njezinu kvalitetu života, u krajnjem na njezino majčinstvo. I žene ne zaboravljaju svoj porod čak ni kad bi to stvarno željele. Ono što je ključno u tom procesu je emocionalna podrška. Potpuni oporavak, dakle da bi se dogodio potpuni oporavak nakon poroda, za to je potrebno zajedništvo, nekakva zajednica. I za početak će puno značiti razgovor sa osobom od povjerenja, pod uvjetom da je ta osoba empatična, da ona uvažava ono što smo prošli, da ima razumijevanja. Ali ako u porodu i u ranom majčinstvu sebe nemamo neko ko nas vidi, ko nas sluša s razumijevanjem, bez osude, bez da nam stavlja riječi u usta, bez da nam preče zaključuje, teže ćemo prebroditi svoje osjećaje i zacijeliti. I važno je znati da tu vrijeme ne liječi sve rane. Ako ne preradimo svoje iskustvo, te emocije koje nismo otpustile, koje sad osjećamo, mogu ostati s nama godinama, stvarno godinama. Jer negativan doživljaj poroda nije presuda, ne mora tako ostati za uvijek, ali potrebno je tome se posvetiti. Kad imamo neku drugu ozljedu, da imamo slomljenu ruku, nećemo je ignorirati i ostaviti da zacijeli samo od sebe. I isto tako bismo trebali postupiti s emocionalnim povredama koje nam se dogode. Uz podršku, uz njegu, sve može zacijeliti, pa i ta bolna sjećanja. I ako te zanima kako ti ja u tome mogu pomoći, u opisu ovog videa ćeš naći više o mojem programu koji se zove Preporođena, a koji te vodi upravo kroz proces da zacijeliš nakon poroda i da pronađeš više mira, više prihvaćanja u svojem majčinstvu.